Sredina ljeta, vrući dani krajem srpnja i početkom kolovoza najživlji su i najljepši dani u Tramošnici i okolnim mjestima u Bosanskoj Posavini, za koje mnogi raseljeni Hrvati žive cijelu godinu. U ovo vrijeme godišnjeg odmora zna ovdje biti po 2-3 tisuće ljudi, ali nakon, nažalost, godišnjeg odmora mjesto ostaje prazno sa 100 do 200 ljudi, to je stariji, nemoćni, ugroženi u svakom obliku, no svjetlo na kraju tunela se pojavljuje na taj način zato što mnogi dolaze baš ovdje u Tramošcu da završe mirovnu svoju i imaju dobra primanja i dobro žive od svoje mirovne. Tih se dana u Tramošnici slavi blagdan Gospe od Anđela uz veliko hodočašće, a uz brojne hodočasnike iz Posavine, Bosne i Hrvatske okupe se praktički svi Hrvati rodom iz tog kraja, raseljeni po cijeloj Europi, koji dolaze s cijelim obiteljima i čuvaju dane godišnjeg odmora za povratak u rodni kraj. Svatko onaj ko ne vjeruje u svoje korijene, ko ne vjeruje u svoju povijest, ko ne zna odakle, ko ne zna ništa o svojoj povijesti, ja zapravo mislim da je takav čovjek pogubljen. A mi, posebno danas u ovom vremenu, kada je recimo sve to nekako poljuljano, mi imamo itekako svoje uzore, posebno naš fra Lovro Milanović, u koji trebamo vjerovati, koji se trebamo držati i posebno njihove svete korake naslijeđa. I ove će se godine nastaviti tradicija održavanja velikog međunarodnog boksačkog turnira Memorial Marka Bošnjaka, koji će se u subotu 27. srpnja ove godine održati po 10. put. Kao što znate, ja sam rođen ovdje, moj pokojni brat rođen je ovdje i naši korijeni su odavde iz Tramošnice, iz Bosanske Posavine i prema tome nije nam ni teško ni odraditi ovako dobar kvalitetan turnir gdje učestvuje 10 zemalja. Zahvalan sam svima vama koji ste pomogli medijima, pogotovo sportašima koji su došli sa dalekog puta, isto tako prijateljima, ljudima, sponzorima, volonterima koji su učestvovali u ovoj cijeloj priči. Prošle 2023. godine na spektakularnom boksačkom turniru okupilo se 5000 ljudi u mjestu koje u ostalom dijelu godine broji 200 stanovnika. Ovo vam je treći turnir otvoren u našem selu Tramošnica, pa tako da imamo neka iskustva u tome. Da je lako, nije, teško je, puno je posla, puno je obaveza, puno je tehnički stvari, dosta odricanja, dosta materijalnih sredstava. I znate da je sport dosta na marginama svih budžeta, tako kako općinskih, tako i županijskih, tako da nismo nikakvih sredstava za sad dobili ni od opštine, čak smo pozvali načelnika koji nije došao, ali uglavnom mi smo se oslonili na naše vlastite kapacitete i mogućnosti, nas trojica braće smo to većinu tereta financijskog podijeli, podijet ćemo. I što se tiče vremenskih uslova, nadamo se da će biti sunčano, to da neće biti problema, da neće biti kiše. U ringu na otvorenom, na nogometnom igralištu NK Tramošnice, boksački turnir organizira se u spomen na Marka Bošnjaka, najvećeg boksača i sportaša iz tog kraja, legendu Tramošnice kojeg su slavili kao višestrukog prvaka i reprezentativca bivše Jugoslavije, najmlađeg prvaka tada jedinstvene teške kategorije. 10 zemalja u jednom selu da nastupi, to je velika stvar. Mislim da je to ovaj napačeni narod zaslužio ovdje da organiziramo, a s obzirom da sam ja rodom iz Tramošnice, a i moj pokojni brat iz Tramošnice, dakle, sigurno to mnogo znači našim ljudima koji rade u iseljeništvu, koji su ovih dana na odmorima iz Njemačke, Švedske, Austrije, Švicarske i koji će sigurno ponijeti lijepe uspomene iz Tramošnice. Marko je iz poznate boksačke i sportske obitelji Bošnjak iz Tramošnice, iz koje su još bivši boksači Bono Bošnjak, predsjednik Hrvatskog boksačkog saveza, te Pero Bošnjak.
Obojica su nastupali za klubove u bivšoj Jugoslavenskoj ligi, te Njemačkoj i Austriji. Ovi naš napaćen narod ovdje, svi smo mi napaćeni u nekom obliku, ali moram da kažem da služuje ovako nešto, da barem ponese lijepu uspomenu sa godišnjeg odbora, gdje njihova djeca žele da vide i Željka Mavrovića, i Antu Josipovića, i Dragana Vujkovića, i Marijana Beneša, i sve druge boksače i sportaše koji su ovdje uvijek bili prisutni i dobrodošli. Prošle godine nastupili su boksači i reprezentativci iz 10 zemalja, uz nastupe vrhunskih hrvatskih boksača, među kojima je prvo ime svakako bio olimpijac i novi prvak Europe Gabriel Veočić. Pa evo, nakon europskih igara imali smo kratku pauzu od 2 tjedna i evo nakon tih pauze, nakon što su slegle emocije, što sam kvalificirao na olimpijske igre, evo mi je prvi turnir. Već dugo godina nisam boksao u Bosnu i Hercegovini, ali evo, drago mi je što mogu ovdje ostvariti taj svoj prvi turnir i tu svoju prvu pobjedu. Evo, to mi je prvi turnir, prvi meč koji ću krenuti u pripreme za olimpijski ciklus, to jest olimpijske igre, i evo, nadam se da će mi ovo dobro doći i da će mi biti dobar protivnik kako bi ostvario što bolju formu za predolimpijske pripreme. A nas očekuje jako puno posla, ovo je, kao što sam rekao, predolimpijska godina i nagodno je olimpijska godina. Imamo 2 jaka turnira svjetska gdje će se naši seniori probati kvalificirati. Imamo jako kvalitetnih boksača i očekujemo makar još 2 pozivnice i 2 kvalifikacijske na 2 turnira koji će se kvalificirati 2 boksača. Naš jedini boksački olimpijac iz Slavonskog Broda prošle godine osvojio je i trofej Marka Bošnjaka za najboljeg boksača uz plemenitu gestu kojom je oduševio sve poklonike boksa i koja je konkurirala za godišnju nagradu Fair Play. Gabriel je pehar za najboljeg boksača tada prepustio svom rivalu u finalu, boksaču iz Srbije Branimiru Milivojeviću, koji mu je u finalu pružio junački otpor bez respekta u sve 3 runde i natjerao ga na maksimalni angažman. Pa da, evo, ovo mi je prvi meč, prva borba i prva pobjeda nakon vizijena za olimpijske igre. Evo, osjećam se odlično, odmorio sam malo pa sam se počeo pripremati za ovaj meč i evo, osjećam da imam još puno kapaciteta za spremiti se što bolje za olimpijske igre, jer evo, sad sam ispraznio. Razio sam tijelo i sad sam spreman za nadopuniti baterije. Veliki sportski potez od Gabriela, hvala mu ovom prilikom. Očekivali smo možda trofej za najborbeniji par, ali ovo je bilo ono nešto za to. Tako da, znao sam da će meč biti težak, očekivao sam rat ovaj i jučer i danas. Tako da, ja sam zadovoljan i hvala protivnicima na 6 jakih runda. Uz glavni trofej, umjetničku skulpturu Marka Bošnjaka u bronci, rad akademskog kipara Ante Jurkića, jednog od najvećih hrvatskih kipara koji je u rodnoj Tramošnici otvorio i prvu umjetničku ljevaonicu na području Bosne i Hercegovine, posebne nagrade primili su tada i naš mladi reprezentativac Gabriel Debanić za najboljeg mladog boksača i splitski super teškaš Marijan Brnić, koji se je borio protiv vrhunskog talijanskog prvaka i olimpijca Diega Lencija, koji, kao i naš Gabriel Veočić, uskoro nastupa na olimpijskim igrama u Parizu. Hvala na čestitkama. Da, ovo su nam prvi mečevi u sezoni. Spremamo se, zapravo ne stavimo s trenicima, cijelo vrijeme smo se spremali. Računali smo na 2 pobjede. To nam je odličan uvod u sezonu. Bilo je stvarno zanimljivo, nadam se, za publiku. Borba je bila stvarno lila. On je reprezentativac Italije. Mislim da se nije kvalificirao, ali kvalificira se za olimpijske igre. Tako da je u visokom rangu. Ja trenutno radim, tako da nisam baš u najboljem treningu i kraj sezone. Tako da ovaj sad turnir smo došli tu za kraj odraditi i sad idemo na odmor zasluženi nakon ove duge godine i spremamo se onda za sljedeću sezonu. Posebni gost lanjskog spektakla u Tramošnici bio je legendarni Željko Mavrović, profesionalni prvak Europe i izazivač svjetskog prvaka, koji je dočekan ovacijama i koji je u stanci između mečeva potpisivao na desetke rukavica,
kao vrijedni dar djeci Posavine i Tramošnice. Ring kao boksačko mjesto natjecanja, ovdje ovako ovaj veliki ring na nogometnom stadionu sa toliko, da ne kažem, zelenila livade okolo, meni je uzbudljivo. Ja sam prvo kad sam došao, odmah sam otišao do ringa, otišao sam ga pipnut, otišao sam ga, već vidim sebe kako skačem po njemu i kako i sam boksam. Da, drugačije, potpuno drugačije. Ja vjerujem da je to jako dobro i za sport i za ljude, baš u onom dijelu sporta gdje sport potiče život, gdje nije samo pitanje natjecanja. Da, imamo mi ovdje i natjecanje, imamo mi ovdje i pobjednike, i oni koji su izgubili itd., ali u sveukupnosti, mislim, jedno događanje koje potiče život, koje potiče nekakvo uzbuđenje ljudsko, nekakvo iz čega ja vjerujem da može izići puno nečeg novog i lijepoga. Tramošnica je oduvijek bila mjesto koje su naseljavali Hrvati iz Posavine. Uoči rata u Bosni i Hercegovini 1992. godine, župe Gornja i Donja Tramošnica brojile su i 6000 stanovnika. Slovila je za najrazvijenije mjesto u obilju Posavine, s najviše sportskih i kulturnih institucija, a osnovnu školu pohađalo je čak 1500 učenika. Ovaj kraj uvijek su krasile obitelji s puno djece i s više od 10 u jednoj obitelji. Familije su bile velike, na primjer stric, Bonin otac i moje 13 djeci i usvojio je od sestri još jedno, na svoje ime upisao ga i sve, znači 14 njih bilo u kući. Ali oni su bili jako moćni za vrijeme Jugoslavije. Imali su kombaje, svoje traktore, radili su poljoprivred, duana su sadili po 100.000. Ja kao mali radio sam tamo i materija me je gonila, a dosta familija u našem selu gdje proćemo pa ćete vidjeti, tu je bilo nas, većinom muška djeca su bila. Bilo nas je preko 20, mi uveče izađemo i nogomet igramo na putu i tako, ali sada ne imamo nikoga. Škola je u napadima Vojske Republike Srpske razrušena, a na mjestu bivše škole danas se nalazi starački dom sa 60 žitelja. U herojskoj višemjesečnoj obrani i neravnopravnom odnosu snaga, bez adekvatne pomoći koju su Hrvati iz Tramošnice željno očekivali, poginulo je 60 hrvatskih branitelja prije nego što su se bili prisiljeni povući pred nadmoćnim neprijateljem. Koridor je ovdje 2 km, Oraše, s one strane mi smo, to je koridor koji je obećan njima i to je regionalna politika na koju mi nismo mogli utjecati. Tako da odbacuje sve tvrdnje svih, čak ima i naših kritika, šta smo napravili. Napravili smo ono što smo mogli, što smo imali i što... To je to. Mnogi su platili životima, mnogi nisu nađeni, niti će ikad biti nađeni. Mnoge majke su plakale godinama, otplakivale i nisu uspjele ni da nađe ni kost od svojih sinova i tako dalje. Župa Gornja Tramošnica s crkvom Gospe od Anđela postoji od 1802. godine, a župa Svetog Ivana Krstitelja u Donjoj Tramošnici ustanovljena je 1973. godine i prošle je godine proslavila 50 godina od osnutka. Župa imala tada oko 3000 vjernika, 1973. Sad smo ove godine proslavili 50 godina župe, iako je župa preživjela kroz ovih 50 godina i prije ratno vrijeme, koje znamo da nije nimalo bilo dobro komunističko vrijeme, gdje se živjelo u oskudici i bijedi, pa su mnogi ljudi morali već tada ići vani, a onda se taj posebni eksodus ili izlazak ili progon dogodio 92. kada je praktično sve srušeno i spaljeno i vjernici protjerani. Prije 50 godina samo je župa u Donjoj Tramošnici brojila 3000 vjernika, koji su svi s padom Posavine 1992. godine bili prisiljeni izbjeći u progonstvo. Protjerani su iz svojih domova koji su opljačkani i razoreni, kao i crkva Svetog Ivana Krstitelja, koja je obnovljena isključivo donacijama raseljenih Tramošćanina. Ovdje nedaleko od nas, u jednom mjestu koje se, sad je to župa Turić, u toj župi, u starom selu, on je tamo doživio mučeništvo, odnosno tamo je ubijen. I evo, već više od 200 godina, znači vjernici ovih prostora, cijele Posavine, možemo reći Slavonije i
i širega područja iz drugih zemalja dolaze na njegov grob. Mi redovito svakoga mjeseca u zadnje vrijeme, posebno u ovoj našoj obljetnici, jubilarnome, znači 50 godina župe, idemo svaki mjesec, trećega u mjesecu, idemo na njegovo groblje, na njegov grob u jutarnjim satima, i taj dan je zavjetna sveta misa ovdje u našoj župi. Danas je Tramošnica u rascijepu između Republike Srpske i Federacije BiH, prepuštena sama sebi i ljudima koji su se predanim, neumornim radom podigli na noge i afirmirali u Hrvatskoj i drugim europskim državama. Do temelja razrušeno mjesto odlučili su podignuti iz pepela. Sagradili su ponovno crkvu, kapelicu i društveni dom, kao i svoje domove. Poslije rata je se desio jedan period stagnacije, gdje su ljudi dosta otišli u Slavoniju, u Zagreb, u Austriju, pa je nakon par godina počeo povratak preko austrijske i njemačke fondacija, preko Kruha Svetoga Ante i tako dalje. Najbolji povratak je bio nakon par godina, gdje se oko 100 ljudi vratilo i gdje je bila minimalna novčana sredstva i opet su došli tu. Povratak raseljenih Tramošnjana krenuo je tek iza 2000. godine i nije bio lagan. Okupatori koji su spalili i uništili Tramošnicu, a neke kuće sačuvali da bi se im u njih uselili, nisu se olako odrekli ratnog plijena i napustili okupirano mjesto. Jedno vrijeme Tramošnica je pripadala općini Gradačac iz Federacije BiH, dok je sad pod općinom Pelagićevo iz Republike Srpske. Velika nam je čast da možemo učestvovati na ovakvom memorijalu. To nam mnogo znači. Mi uvijek idemo, držimo podršku boksu, radimo na tome da surađujemo, tako da nam je stvarno velika čast da možemo učestvovati u ovakvom turniru. Memorijal Marka Bošnjaka organiziraju članovi obitelji Bošnjak i njihovi brojni prijatelji Tramošćanini, a organizacijom takvog velikog međunarodnog sportskog događaja Tramošnjani žele poslati pozitivnu poruku da su Hrvati itekako još živi u Posavini i da je suživot na tim prostorima neophodan. Moja ideja je bila da se to dovede ovdje, rađeno je to u Zagrebu, gdje je dosta jeftinije, dosta lakše, dosta servesnije. Onda smo pokušali da spojimo nešto ugodno sa koristim. Onda smo pošto imamo adekvatnu infrastrukturu, imamo slačore, imamo teren, imamo par pacova, imamo sve uslove, i tu smo doveli. Ovo nam je treći već turnir memorijalni Marko Bošnjak i nadam se da neće biti više u Zagrebu ili negdje drugo, nego nastojat ćemo da što više ovdje to radimo. Velika želja je i ponovno oživjeti nogometni klub Tramošnicu, koji je nekad bio ponos svih Tramošnjana. Braća Bošnjak ostavila su dubok trag i na nogometnom terenu, dok se nisu opredijelili za boks. Klub trenutno ne sudjeluje u takmičenju, stavili smo jedan stand-by aranžman zbog načina financiranja i političke situacije u selu, gdje je došlo do smjene vlasti lokalne i nekih su nekih pobuda bez razloga mene smijenili, i tako je došlo do, ispali su u drugu županijsku ligu, pa su poslije odjavili ekipu i tako dalje. Na kraju ovoga svega nadamo se da ćemo na jesen krenuti ponovo sa ekipom. Nama je problem ekipa, nama je problem financiranje, ajde to je malo manji problem, ali nemamo djece, mi redare moramo dovoditi sa strane, da mi moramo imati 12 redara, a u selu imamo 15 gledalaca. Uz brojne uspješne sportaše, puno je Tramošnjana bilo i zaređeno u svećenike. Župu Donja Tramošnica vodi župnik Fra Joso Oršolić, s kojim je župa prošle godine proslavila 50 godina od osnutka i neumorno radi na daljnjoj obnovi. Vjeruje da će vrlo brzo, uz Božju pomoć i zagovor zaštitnika Svetog Ivana Krstitelja, crkva završiti proces beatifikacije Fra Lovre Milanovića,
i da će biti proglašen onime kako ga već dva stoljeća smatraju vjernici Posavine i Slavonije, blaženim i svetim. Tamo već piše sveti Fra Lovre, ja se nadam da će danas, sutra i molitvom vjernika, ali isto tako je crkva prihvatiti to, jer se već vodi kauza, znači proces za proglašenje blaženim i svetim, i nadam se da će on danas sutra biti proglašen i blaženim i svetim, tako da ćemo imati jedno, možemo reći, jedno veliko ohrabrenje i obogaćenje za ovu našu Posavinu i za ove naše, to se kaže, povratnike, ali i za sve ono zlo koje se dogodilo ovdje na ovim prostorima, koje nažalost i dan danas traje. Evo, ja se nadam da će danas sutra i naše vlasti i Bosna i Hercegovina kao naša domovina i država, ali nadam se i Republika Srpska već jednom progledati da se ljudi odreknu svega onoga što nije bilo dobro i da se stvarno istinski zajedno potrudimo da uistinu živimo, što se kaže, kao normalni ljudi. Uz crkvu, dio župnog dvora pretvoren je u galeriju. Svake godine organizira se umjetnička kolonija Fra Lovro Milanović, u koju dolaze umjetnici iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, slikari i kipari, i ostavljaju svoje radove, kako bi oplemenili prostor i uljepšali svakodnevicu tramošnice. Naša galerija se zove Fra Lovro, jer smo mi se stvarno, među prvim župama smo oni koji smo stavili ovdje bistu Fra Lovro Milanovića. Ona je stavljena 2014. kada je započet proces proglašenja blaženim i ujedno to se može nazvati i svetim. Bistu je uradio umjetnik iz Vinkovaca, Ivan Križanac, i Fra Nikola se potrudio da se ta bista izlije i da se postavi ovdje zajedno sa župnikom, tadašnjim Fra Jozom Puškarićem, koji je bio ovdje 10 godina župnik prije mene. Nakon što je postavljena ta bista, Fra Nikola je također sa jednim čovjekom iz Tuzle napravio projekt galerije Fra Lovro. To je prostor koji je između crkve i kuće ovdje, a u stvari to je bile stambene prostorije za časne sestre koje su bile ovdje prije u župi. Međutim, kako je to ostalo sve kao ruševina, i naša župa i župna kuća i naša crkva, evo, sad u uređenju, znači, prešlo se na ideju da se od tih prostorija napravi jedna, možemo reći, jedna galerija svetačkih likova ili jedna galerija franjevačkih likova, odnosno svećenika, redovnika i redovnica koji su živjeli na ovim prostorima ili koji su rođeni na ovim prostorima. Župnik župe Gospe od Anđela u Gornjoj Tramošnici, gdje se nalazi i samostan časnih sestara, je Fra Marko Lovrić. Svake se godine 2. kolovoza na poseban način obilježava Gospa od Anđela, kada u procesiji dolaze tisuće vjernika iz Posavine, Slavonije, Srijema i Banata. Časne sestre u samostanu nadaleko poznate hostije po koje dolaze župnici iz šire regije. Hvala dragom Bogu, mi 2.8. se slavi, dakle, Porciunkula, Gospa od Anđela, Kraljica od Anđela. Ono što je zanimljivo za ovaj posavski kraj je da ljudi iz svih dijelova Posavine, čak i iz Hrvatske, čak i iz Srijema, Banata, dolaze ovdje podočaste. Ono što je najdirljivije jeste, dakle, uočnica, kada ljudi dolaze iz daleka, po 50 km, neki znaju prepješačit, ulaze ovdje na koljenima sa suzama, s pjesmom, i onda mole blagoslovi, imamo otvorenje porcijunkulskog oprosta. U okolici tramošnice, u također devastiranom i ratu uništenom selu Kornici, u rajskoj oazi u kojoj je napravljeno i umjetno jezerce, od 2016. godine održava se Međunarodni kiparski simpozij, na koji dolaze kipari iz Hrvatske, BiH i drugih zemalja, a ove godine imali su i goste iz Kine. Uglavnom, Međunarodni kiparski simpozij u Kornici održava se 2016. godine. Sama ideja za jedan ovakav simpozij je došla iz jednog spontanog razgovora, odnosno iz jedne ideje od Hrvatskog kulturno-sportskog društva Kornica i njihovog odbora da napravimo jedno mjesto druženja umjetnika na jedan malo drugačiji način.
Onda smo došli na ideju da napravimo nešto drugačije, neobičnije, nešto što nije baš onako svakodnevno. U jednu ruku možda malo teže, zahtjevnije, ali dosta onako, suptilnije, jer na kraju bude to jako lijepo. Pa smo došli na ideju da napravimo kiparsku koloniju, kiparski simpozij, ali međunarodnog saziva. Znači, ne samo da budu umjetnici iz Bosne i Hercegovine, nego da budu, znači, Hrvatske, Europe, pa čak i cijeloga svijeta. Pa s obzirom da sam prvi put ovdje, zaista samom dolasku, taj ambijent koji je čaroban, ta horizontala, ravnica, iako ja dolazim iz Sarajeva, koji je okružen u planinama, nama je uvijek ovo malo čudnije, ali je zaista ambijent takav da utječe na vas smirujući, što je izuzetno potrebno za jednog umjetnika, i evo, vjerovatno će se sve kolege složiti da imaju jako intenzivnu inspiraciju ovdje za djelovanje. Ovo jedinstveno umjetničko događanje u organizaciji Hrvatskog kulturnog sportskog društva Kornica, kiparski simpozij ove godine okupio umjetnike kako bi stvarali moderna kiparska djela u ambijentu živopisnog posavskog sela Kornica u okolici Tramošnice. Ono što je ovaj kiparski simpozij je nekako povezivanje ovog društva ovdje sa umjetnosti, i također mi kao članovi organizacijskog odbora, ali i kipar, promatramo sve te neke doživljaje njihove, kako svako od njih doživi to kiparsko djelo koje na kraju negdje stoji u prostoru. Svaki od njih ima neki svoj izričaj, a također i nekako komuniciramo kroz sve ove događaje koje kroz dane organiziramo, prezentiramo njima, tako da je to jedan spoj ovdje tradicije, ljudi, umjetnika, sve nekako improvizirano, i gledamo kako će to sve ispasti. Iz godine u godinu to prerasta u jedno dosta lijepo druženje, dolaze ljudi iz šire javnosti i dosta se lijepo to organizira. Izuzetna je ljubaznost domaćina, sa svim logistikom stoji na raspolaganju, povedu nas na izlete, izuzetno su prijazni. Selo je, kao što vidite, više devastirano, pomalo se obnavlja. Grad koji ove godine radim, to je, kako bi ja rekao, to je jedan kornički feniks. Bila je ovdje nekad rijeka Tolisa, pa je ona isušena, izvedena u Bosu, tako da je ostalo suho korito. Pa smo mi na ovaj jedan obutak, će biti ova ptica, znači ona će se ispraviti, ima dva krila, ovo znači tijelo, a ovo je krilo. Najpoznatiji Tramošnjanin je svjetski poznati kipar Anto Jurkić, koji se nakon 40 godina umjetničkog rada u Zagrebu vratio u zavičaj. U Hrvatskoj praktički nema grada koji ne krasi neki od Jurkićevih radova. Od skulpture pape Ivana Pavla II. Na Trsatu, 15-ak spomenika doktoru Franji Tuđmanu po raznim gradovima, pa skulptura njegovom prijatelju, glumcu Ivi Gregureviću u Orašju, a njegova djela postavljena su širom Europe, u Francuskoj, Njemačkoj, u Rusiji, sve do Australije. Evo, sad sam trenutno tu, na relaciji Zagreb-Tramošnica. Tako da bi postalo najnormalnije sjesti u auto, otići u Zagreb ujutro, obaviti, vratiti se na večer i tako. Postavio je mnoge skulpture u svojoj Tramošnici, od kipa Svetog Ivana Krstitelja. Aktivno radi na kompletnoj obnovi crkve, a njegov je rad i impozantna skulptura Marka Bošnjaka, koju je lani osvojio najbolji hrvatski boksački reprezentativac Gabriel Veočić. Akademski kipar Anto Jurkić napravio je i spomenik Mati Parlovu u Fažani, a u pripremi je i monumentalni spomenik za njegov rodni Imotski. Možda je medijski bio najviše popraćen događaj u Rijeci na Trsatu, jer je se poklopilo da je to prvi spomenik nakon smrti Ivana Pavla II. Pa to je bilo medijski spomenik. I dosta je velika skulptura i dobro prihvaćena. A dalje sad kažem, to je sad zadnji mi opus što radim, svetište Šumanac. To je jedno od najstarijih dijela Europe, 60 godina. Ali je u zadnjih stotinja godina bilo dosta zapostavljeno. Onda se pojavio jedan župnik, prekrasan mladi, koji je samo krenuo u projekat. Znači, bez novaca smo krenuli, bez ičega, i sad smo napravili, recimo, što je zavidno, svetište koje sad ulazi među četiri u Hrvatskoj, najznačajnije. Znači, popraćeno je sve od križnog puta, od taj stava, gospe, od 4-5 metara, znači, ovako, to su stvari koje čovjeka vesele. Pravi je poslovni i poduzetnički pothvat u Tramošnici bilo pokretanje ljevaonice umjetnina Jurkić u prostoru bivše stanice za otkup žita.
čovjek na neki način, ako nešto je napravio, da ne zvuči prepotentno, imaš potrebu da odakle si potekao da je i tu iz nekakve zahvalnosti nešto ostaviš, jel, kao što je radio nedavno, naravno, mislim, Mirica Meštovićem, ali to su bile, recimo, ima dosta slučajeva, nisu napravili galerije, ništa. A ja sam odlučio da napravim sudno da sam ja u Zagrebu bio dio Ljevomci na Likovnoj akademiji, znači 40 godina suradnje i tako dalje, znači pa sam atelje na akademiji i preko puta u Ilici, pa sam odlučio da napravim i Ljevomcu, ne samo atelje, galeriju i tako dalje, nego i Ljevomcu. S obzirom da u BiH nikad nije ni postojala Ljevomca, znači sve se odvijelo na relaciji Zagreb ili Beograd. Evo, onda, znači 4 godine Ljevomca funkcionira i to mora se pokazati jako dobro. Desetak ljudi je radi. Tramošnica se podignula iz pepela. Ljubav i vezanost prema rodnoj grudi kod Tramošnjana nije iščeznula, koliko god su bili natjerani na život u tuđini. Veliki doprinos tome u sportskom smislu daje organizacija boksačkog memorijala Marka Bošnjaka, najvećeg međunarodnog sportskog događaja koji se odvija u Posavini.